17 sati. Hrvatska radiotelevizija. Radio Osijek. Vijesti. 2 mjeseca prije lokalnih izbora na istoku zemlje nastavljaju se politička preslagivanja. Sporazum o izbornoj suradnji u Vukovarsko-srijemskoj županiji potpisala su dvojica bivših HDZ-ovaca, Josip Dabro, koji se kandidira za župana, i gradonačelnik Ivan Penava, te predsjednik Zelene liste Nenad Matić i predsjednik Domovinskog pokreta Miroslav Škoro. Na optužbe bivših stranačkih kolega o kadroviranju u ministarskoj šumi iz HDZ-a im poručuju da će na izborima doživjeti potop. Ivana Šubarić. Situacija u Vukovarsko-srijemskoj županiji i odlazak Josipa Dabre iz HDZ-a ne zabrinjavaju ministra obrane i šefa županijskog odbora stranke Marija Banožića. Dabro je za mene čovjek koji ima političku razinu otprilike razina mjesne zajednice. Ono što sam siguran da će Damir Dekanić kao kandidat Hrvatske demokratske zajednice u Vukovarsko-srijemskoj županiji pobijediti, a da će ekipa koja je napustila Hrvatsku demokratsku zajednicu radi ostvarivanja vlastitih osobnih interesa da će doživjeti svoj potop. Ne izlazim radi bilo koje osobne ambicije, što vidimo da druga strana govori. Moja osobna egzistencija je riješena van politike, tako da u utakmicu ne ulazim iz osobnih razloga. Odgovara Dabro, prozivajući Banožića za dogovore u šumi, u kojoj koncesiju ima utjecajni HDZ-ovac Tomislav Čuljak, a uzvratio je Banožić. Od dolaska Ive Sanadera od tih godina 2001. godine do danas, jedini kadrovik koga se sve pitalo, bez čijeg blagoslova nitko nije mogao biti ni čistačica u bolnici, a to građani Vinkovaca jako dobro znaju, i županije je isključio taj čovjek. Znači, odluke se donose u šumi, ne donose se na stranačkim tijelima. Što se tiče ministarske šume, ja sam vam lovočuvar i lovac već niz godina i lovočuvar sam u 2 društva. Niti jedno nije od Tomislava Čuljaka. On je postao ministar što je nosio lovačku pušku u tom lovištu gdje se oni okupljaju. Dogovorima u stranačkoj šumi želi na kraj stati i Ivan Penava. Priče iz te šume nisu, nažalost, nimalo bajkovite po ovu županiju. Potporu im daje Miroslav Škoro. Ja se nadam da će jednog dana razmisliti o tome da i uđu u Domovinski pokret, ali ako i ne uđu, gospodin Penava je s nama i u klubu u Hrvatskom saboru. To je tema nakon izbora, kaže Dabro, a o prozivanjima bivših članova sigurno će što imati za reći i vrh HDZ-a, koji upravo ima sjednicu predsjedništva i nacionalnog vijeća. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić predstavlja kandidaturu za novi gradonačelnički mandat na čelu tog najvećeg vukovarsko-srijemskog grada. Poručuje kako očekuje pobjedu već u prvom krugu, a glavne smjernice programa bit će razvoj gospodarstva i nastavak dovođenja visokoškolskih ustanova u Vinkovce. To nam i naši sugrađani kroz svoju potporu govore da bi trebala bi pobjeda u prvom krugu, ali isto tako i sva istraživanja su nam baš dala da možemo promišljati u tom smjeru. Budući program će imati svoju okosnicu kroz razvoj gospodarstva, gospodarski rast, i to značajni gospodarski rast, te dizanje obrazovanja svih nas, kako i onih starijih sugrađana, ali naravno najviše ćemo raditi na onima najmlađim. Smatramo da je to jedna investicija koja se uvijek dobrim vraća i koja se vrlo brzo vrati za jedan grad. A to smo vidjeli kroz ovaj podatak da smo drugi u Hrvatskoj po povećanju broja novorođene djece. Svjetski dan prava potrošača, Osječki centar za edukaciju i informiranje potrošača, obilježio ga je održivim doručkom s medijima koji su organizirali u sklopu projekta Smanjimo bacanje hrane za vrijeme pandemije COVID-19. Upozorili su da se u Hrvatskoj godišnje baci oko 380.000 tona hrane. Tanja Popović-Filipović kaže: da pošaljemo malu poruku građanima kako ipak u ovoj krizi koja nas iznašla trebamo razmišljati koliko tome kupujemo li mudro, kako određujemo te normative, što radimo s hranom. Naš mentalni sklop ne funkcionira po principu da dijelimo hranu sa susjedima, sa našom lokalnom zajednicom. Tipa Norvežani imaju viška 10 kila jabuka, oni će ih posložiti u nekakve vrećice i tu će doći susjedi i pokupit će. Pitanje je bismo li mi to napravili, kakvi smo što se tiče te neke podjele hrane i tako dalje. Vrijeme. U Osijeku u 17 sati 8 Celzijevih stupnjeva, relativna vlažnost 51%, tlak zraka 1005 hektopaskala, sjeverozapadnjak je malo oslabio pa puše brzinom od 4 metra u sekundi. Meteorolozi kažu da će nam sutra biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, moguć poneki kratkotrajni poslijepodnevni pljusak, puhat će umjeren do jak sjeverozapadnjak. Najniža temperatura jutarnja od 0 do 3, najviša dnevna do 10 Celzija. Bile su to vijesti Radio Osijeka. Potražite nas i na internetu radioosijek.hrt.hr.